Tomaševiću, vidjeli smo, prosvjedovali ste ispred Sabora. Jeste li vi sada zadovoljni s ovim hodogramom kako će ići zakon o obnovi grada Zagreba? Prvo čitanje, drugo čitanje, javna rasprava. Pa, jesmo. Mi smo skupljali potpise da Sabor ostane raditi tijekom ljeta na zakon o obnovi. To jest da nakon izglasavanja, konstituiranja Sabora i izglasavanja vlade se ne ide na tu ljetnu stanku koja je propisana Ustavom, već da se radi na zakon o obnovi Zagreba i okolice kako bi se usvojilo ga u kolovozu, a ne da se tek počne raditi u drugoj polovini rujna, što bi po Ustavu se moglo i po uobičajenoj praksi biti slučaj. Tako da iz te perspektive vidimo da će očito već sad ići ili kraj sljedećeg tjedna ili početkom onog tamo tjedna u prvo čitanje, prva verzija, znači zakon o obnovi Zagreba i okolice, koji ja isto tako željno iščekujem nakon svih ovih skoro 400 komentara. Mi smo isto tako sudjelovali u javnoj raspravi, dali smo konkretne komentare, posebice na tragu izdvojio bi toga da je potreban jasan institucionalni okvir. Po nama ovaj koji je sada u zakonu nije dobar, jer mislimo da koordinacija međuresorno neće biti koordinacija dovoljno dobra da upravlja procesom na cjeloviti način, nego smatramo, pažljivo sam slušao ministra Banožića, govorio je možda i neka nova pravna osoba bi se tu osnivala i mi na tom tragu smo i dali komentare da mislimo da zavod bi trebalo osnovati od strane države i od strane grada, Zavod za obnovu Zagreba i okolice po uzoru na zavod koji je postojao u Dubrovniku nakon 70. godina i prvenstveno da tu obnovu vodi struka. Znači jasno da se da politički okvir od strane grada i države, ali da struka vodi tu obnovu. I isto tako ono što je već i rekla kolegica Mrak-Taritaš, da bude jasan financijski okvir prvenstveno za privatne objekte. Jasno je da za javne objekte da svako mora obnavljati svoje, država svoje, grad svoje, ali za privatne objekte nemamo jasan financijski okvir. Naravno, to će vjerojatno biti rečeno i u programu mjera koji slijedi nakon zakona, koji će se trebati vjerojatno i usvajati iz godine u godinu, ali znači da jasan okvir, mi smo predložili neki okvir od 50% država, 35% grad, 15% privatni suvlasnici. Znači, ljudi moraju znati na čemu su. Neki su od njih već krenuli, tu bi trebali isto regulirati da li je moguće nekako retroaktivno financiranje, da se u zakonu predvidi, ali u svakom slučaju bez tog jasnog financijskog okvira ljudi ne znaju šta ih čeka. Što se tiče tehničkog propisa, da, drago mi je da se to promijenilo. Koliko znam, komora je to itekako na vrijeme tražila od Ministarstva graditeljstva, a promijenilo se tek 3. srpnja. Znači, dva dana prije izbora, ja doista ne znam šta je trebalo 2,5 mjeseca da inženjeri građevine dobiju jasne upute kako ili da se izmijeni, znači, tehnički propis. Meni se čini da je sve to bilo i od strane države i od strane grada presporo i premalo. Od strane grada 20 gradskih stanova od gotovo 5000 stanova u gradskom vlasništvu. I sada ide jedan korak, pa sad ide u drugi korak, se opet novi natječaj, mislim da je presporo. Isto iz te perspektive od strane države trebalo je 2 mjeseca da se raspiše vaše ministarstvo. Znači, državni imovine trebalo 2 mjeseca proći od potresa da se raspiše natječaj da bi se sufinancirao najam ljudima koji su ostali bez svog doma u potresu. I dalje imamo situaciju da je u studentskom domu, kao što ste i rekli, gotovo 400 ljudi i dalje nema riješeno stambeno pitanje. Ne samo da su... Malo govorite podatke koje vam ovako šamarate, mogu, to bez veze. Ako mogu samo završiti, ja vam nisam upadao. Ako mogu završiti. Znači, ono što u svakom slučaju je tu problem i dalje, da ljudi u studentskom domu, ja često tamo idem, ne znaju do kad tamo mogu biti. Znači, dobivaju različite informacije da će se 1.9. iseliti, čak i da ih se hoće iz 2. i 3. paviljona iseliti u 1. To bi vi trebali znati, gospođo pročelnice, nešto više o tome. Isto tako, ne znaju zapravo posebice oni koji imaju žute ili naranđaste, kako kažete, naljepnice. Ono što meni i dalje nije jasno, i to sam nekoliko puta vas pitao, nisam nikad dobio odgovor. Nije mi jasno zašto kada ste išli u financiranje, državno financiranje najma, zašto ste to ograničili samo na crvene naljepnice, budući da prema definiciji sadašnjeg zakona koji ste stavili u javnu raspravu, privremeno neuporabljivo, odnosno žuto i naranđasta naljepnica, znači da ljudi borave u tim građevinama na vlastitu odgovornost. E sad, iz te perspektive nije ni stanarima jasno, znači ljudima koji su tamo zbrinuti, a nije ni meni jasno zašto se, ako već borave na svoju vlastitu odgovornost, zašto i oni ne mogu ostvariti pravo na državno financirani najam stan. Samo da ono što je bilo prvo pitanje, drago mi je da ide zakon u 2 čitanja, drago mi je da ćemo moći u miru o njemu raspravljati. Ne bi bilo dobro da ide u hitnom postupku jer ima puno stvari koje treba raspraviti. To je dobar početak u novom saboru vladajućih i oporbe. Pa ajmo reći da je dobra volja da ne ide po hitnom postupku jer smo mi tražili jasno u kampanji da ne ide po hitnom postupku jer ga treba usuglasiti sa strukom. To je zakonodavni okvir za jedan dugoročni proces obnove koji će biti
koji će zadesiti zapravo nekoliko vlada i nekoliko gradonačelnika u tom smislu u Zagrebu. Mislim da jedan. Okolice. Ne. Ovisno to će dugo biti. Pa ćete vi možda obnavljati Zagreb? Ja vjerujem da postojeći gradonačelnik neće. To sam ali ćete se kandidirati? Ja ću se kandidirati. To sam već rekao prije izbora, to vrijedi i poslije izbora. Međutim, da se vratim. Važna je vjera. Da se vratim. Ja sam vas pažljivo slušao i kada ste došli u studentski dom, a mislim da je to bilo 2 mjeseca nakon potresa, i tad ste rekli da ste prvi puta posjetili stanare studentskog doma. I pažljivo sam vas tada slušao, jer ste govorili, iako ste govorili svašta, i vrijeđali ste nas i govorili ste da smo aktivisti koji nisu kuću za ptice izgradili u životu, ali dobro, to ćemo zaboraviti. Međutim, tada ste govorili... Tada ste govorili da ima tu jako puno specifičnih slučajeva, što je meni vrlo dobro poznato. I vezano za povlaštene najmoprimce, koji su čak i umrli, ugovore nemaju i tako dalje. Vrlo neriješeni imovinski pravni odnosi. Ja se to sve slažem. Međutim, tada ste isto govorili sa ministricom socijale da ćete naći način za različite slučajeve koji ne mogu ispuniti ove kriterije iz natječaja koje ste raspisali krajem svibnja. Znači, to mi je sve jasno, a kažem, ljudi i dalje su tamo. Ljudi i dalje, kako god. Samo da završim. S druge strane, ono što mi niste i dalje odgovorili, meni je i dalje nelogično. Znači, i tada se sjećam što ste govorili. Govorili ste da ćete napraviti reviziju ako netko ima žute naljepnice, ako ovo što ste sada rekli, ako netko možda ima žutu naljepnicu za zgradu, ali radi se o stanu koji je u potkrovlju, koji zapravo zaslužuje crvenu naljepnicu. To nije ono što sam vas ja pitao. Ja sam rekao, i dalje mi je nelogično, zašto u startu, kada ste odvojili u proračunu rebalansu, što je isto trajalo 2 mjeseca, 50 milijuna kuna, ako se ne varam, za financiranje državnog najma, zašto ste to ograničili isključivo za crvene naljepnice? Jer, kažem, neki slučajevi sa žutim naljepnicama, ako mogu na vlastitu odgovornost boraviti u tim zgradama, jer im je tako narušena statika, po meni isto tako zadovoljavaju te vrste žutih naljepnica. Jer ima PN1, PN2, sve to znamo. Isto tako bi trebali moći dobiti državno financiranje najem stana dok se ne, ako se radi o jedinoj nekretnini, o domu i tako dalje, dok se ne riješi ta... 7 minuta do kraja emisije. Ministarstvo državne imovine i studenti ekonomskog pravnog fakulteta su došli u centar Cvjetno, došli su i u Markuševac i Čučari. Znači, pomagali su ljudima ispunjavati. Shvatite da imate ljudi koji u životu nisu izvadili vlasnički list. Ali sad niko nije tamo. Da nema riješeno prebivalište. Ali sad niko nije tamo. Imate tri natječaja. Ljudi sigurno nisu ostavljeni i prepušteni sami sebi tamo. Fond za zaštitu okoliša, Ministarstvo graditeljstva, Ministarstvo državne imovine. 3 natječaja su u tijeku i nitko, samo je bilo, predstavnik ministarstva je tamo bio koji će pomagati ljudima sa popunjavanjem prijava samo nekoliko dana nakon što ste vi raspisali natječaj. Ministarstvo državne imovine. To je istina što sada nema, možemo otići tamo zajedno. Nema nikoga tamo koji daje informacije. Mi dan danas kontaktiramo s ljudima koji nikada nisu podnijeli zahtjev, a imaju uvjete. Ljudi jednostavno ne razumiju ili nešto drugo razumiju. Zato im treba pomoć. Zazivao se zakon i njegovo donošenje u oči izbora, a prije raspuštanja Sabora. Potpisivale su se peticije. Dao sam izjavu, a budući da ovdje ne mogu se dobro čuti, nema smisla da ponovim. Ja vas čujem dobro, reci, odgovorite. Prošli su izbori, a premijer danas odgovara i građanima i političkim oponentima. Ta sredstva, koliko god ko bio ambiciozan, glasan, kao što je predsjednik rekao o nekim drugim temama, koliko god o tome urlikao po Trgu Svetoga Marka, nisam čuo od ovih koji urliču da imaju nekakvo rješenje koje u sebi nosi 11 milijardi eura šteta, koje nam je 10 sekundi potresa donijelo. Za razliku od ovih koji urliču i na tome nastoje dobiti nekakve poene, moja politika kao rođenog Zagrepčanina i čovjeka koji je dobio i povjerenje ovdje u centru grada u prvoj jedinici je napraviti sustavan, pametan, mudar zakonski okvir. Drago mi je da ste pustili ovaj prilog zapravo ove riječi premijera gdje govori o nekakvom urlikanju na Markovom trgu, o ljudima koji ne predlažu nikakva rješenja, koji skupljaju političke poene. Preći će on preko toga, ja ne znam šta mu je to trebalo danas na Pantovčaku da ničim izazvan tako krene. Mi smo sudjelovali u javnoj raspravi, dali smo konkretne prijedloge, sudjelovat ćemo i u saborskoj raspravi, želimo da se što prije usvoji kvalitetan zakon, zajedno ćemo morati nekako i grad i država raditi na obnovi, to je višegodišnji projekt i trebamo naći način kako da to bude na korist svim građanima.